nešto posebno pamtljivo, jer bi se pamtilo ili posebno skandalozno jer bi zazvalo sablazan, ali se sjećam da sam govorio ovo što ste vi spomenuli. Nisam govorio ništa jubilarno, prošle godine nije bila 30. obljetnica, sada jest. Pa onda nešto o unutarnje političkom i administrativnom ustroju naše države i promjenama i reformi lokalne samouprave o kojoj nešto govori gospodin Klarić. Ja to slušam već godinama. To je navodno bilo i u programu moje vlade prije više od 10 godina. Međutim, mi u tom pravcu nismo poduzeli ništa jer bi to nanijelo štetu zemlji. Zašto smo to ponavljali kao nekakvu mantru, kao nekakav uvriježeni oblik prigodnog govorničarstva, ne znam ni sam. Ono što znam je da je 93. godine, prije 30 godina, u uvjetima u kojima je Hrvatska imala veće probleme nego ikada, okupacija, rat, neizvjesnost, strah, nepredvidivost, međunarodna zajednica, nam je tada, sjećate se, jako pomagala, imali smo embargo, pa su nam planirali plan za Z4 za Hrvatsku, dakle prosto smo se od te pomoći i te susretljivosti međunarodne zajednice naših saveznika jedva oporavili do danas. Tako da brinuli smo o drugim stvarima. I tamo negdje 1993. godine parlamentarna većina koja je tada bila jednostranačka donosi odluku koja se jedino i može donijeti u takvim uvjetima, bez rasprave. Ta rasprava je trajala, rekli bi u Imotskom, ko mačkov brak. Dakle, ništa, kratko. I donesena je. Hrvatska je podijeljena na 529 jedinica lokalne uprave, samouprave, gradova, općina. I od tada mi slušamo tu Jeremijinu jadikovku, kako je to loše, kako je to opasno, kako će to uništiti zemlju, kako to niko nema, mada Austrija ima 900 i tako dalje. Kako ćemo reformirati, kako ćemo ukinuti županije, koje su do duše ustavna kategorija, ali su opet donesene ukazom, jer jedino tako je realno bilo i moguće. I u toj nesreći i nepogodi, to je bila sretna okolnost. Ovo govorim kao predsjednik tada, dakle, potpuno neaktivan čovjek, državni službenik, diplomat, još godinama nisam bio član ni jedne stranke, kasnije sam bio član stranke koja je bila konkurencija, opozicija i vladajuća stranka naspram HDZ-a. Dakle, mogao bih imati neke osobne razloge da govorim drugčije, da neke stvari zaobiđem, da ih prešutim, da zatvorim oči. Realno, to je u tom trenutku bila moguća i dobra odluka. Svi donekle zadovoljni. Županije su tu, takve kakve jesu, većina ih nema nikakvo povijesno utemeljenje, neke imaju, to je manji broj, ali funkcioniraju kao nekakva transmisija, kao nekakav buffer među prostor, među države i ljudi na terenu, ako su im alternativa ili nekakav interlayer regije, ja sam protiv toga, jer te regije su i politički problematične, zato što u državi koja je povijesno nastajala kao naša i naciji koja je nastala kao naša, kao političko jedinstvo jednog prostora i povijesti, te regije, njih pet, su uvijek bile kamen